Hvala lijepa. Cijenjene gospođe i gospodo novinari, novinarke, čast mi je danas održati ovu konferenciju za novinare, iako je mandat pri kraju, ali nikad nije kasno za dobre prijedloge zakona. I danas smo sazvali ovu konferenciju za novinare povodom upućivanja u saborsku proceduru prijedloga zakona o pravobranitelju za umirovljenike i starije osobe. Zašto to činimo? Zato što naša Hrvatska rapidno stari. U 4 sata provedeno ovdje Hrvatska je starija prosječno za sat vremena. I problemi koje imaju umirovljenici, dakle i oni koji su mlađi od 65 godina, ali i starije osobe, se samo multipliciraju u Republici Hrvatskoj. Mi danas imamo u Republici Hrvatskoj pučkog pravobranitelja koji svoju odnosno pučku pravobraniteljicu koju svoju zamjenicu ima zaduženu za umirovljenička pitanja i nemamo primjedbi na njihov rad, dapače rade vrlo temeljito i vrlo zorno prikazuju stanje u umirovljeničkoj populaciji. Osim toga imamo pravobranitelja za prava djeteta, pravobranitelja za ravnopravnost spolova i pravobranitelja za osobe sa invaliditetom. I da je u Hrvatskoj, kao i u nekim drugim zemljama, prihvaćen koncept specijaliziranih pravobranitelja. Dakle, osim nas koji smo praktički najstariji u Europskoj uniji, odnosno uz nas samo su tako stare nacije Italija, Portugal i Finska u Europskoj uniji, dok u svijetu prednjači svakako Japan, pretpostavka je da ćemo se u budućnosti susretati sa problemima umirovljenika i starijih osoba u ostvarivanju njihovih prava. Dakle, ovo činimo sa ciljem više razine zaštite ove velike socijalno osjetljive skupine građana i zato predlažemo osnivanje pravobranitelja za umirovljenike i starije osobe i uređivanje ove problematike posebnim zakonom koji danas upućujemo u proceduru. Donošenjem ovog zakona osnovala bi se specijalizirana institucija u čijem bi djelokrugu bila zaštita prava starijih osoba i umirovljenika, čime bi se osigurala djelotvornija zaštita prava ove velike, ali podcrtavam i ranjive skupine hrvatskih građana. U djelokrugu pravobranitelja bila bi zaštita prava starijih osoba i umirovljenika, čime bi se osigurala djelotvornija zaštita, dakle, ove vrlo ranjive skupine hrvatskih stanovnika. Osnivanjem specijalizirane institucije rasteretio bi se Ured pučke pravobraniteljice, u čijim se izvješćima iz godine u godinu ističu poteškoće u ostvarivanju prava i podmirenju osnovnih životnih potreba, kao i nejednaka dostupnost zdravstvene zaštite s obzirom na imovno stanje i prebivalište. Citirat ću samo iz ovog zakona članak 8. Pravobranitelj za umirovljenike i starije osobe razmatra slučajeva ugroženosti prava umirovljenika i starijih građana koje su im prilikom obavljanja poslova iz svoje nadležnosti počinila tijela mirovinskog, zdravstvenog osiguranja, tijela državne uprave u čijoj su nadležnosti poslovi socijalne skrbi, nadzora zdravstvenog i mirovinskog osiguranja, ustanove i službe socijalne skrbi te trgovačka društva u javnom i privatnom vlasništvu čija je djelatnost pružanja zdravstvene ili socijalne zaštite ili djelatnici u tim tijelima, ustanovama, službama i trgovačkim društvima. Pravobranitelj za umirovljenike i starije osobe osobito razmatra slučajeve ugrožavanja ili povrede prava iz obveznog mirovinskog osiguranja na temelju generacijske solidarnosti, prava iz obveznog mirovinskog osiguranja na temelju individualne kapitalizirane štednje,
prava iz dobrovoljnog mirovinskog osiguranja, prava na mirovinu po posebnim propisima, prava na nacionalnu naknadu za starije osobe, prava iz obveznog zdravstvenog osiguranja, prava iz dopunskog ili privatnog zdravstvenog osiguranja, prava iz sustava socijalne skrbi, kao što su pravo na inkluzivni dodatak, pravo na smještaj u ustanovu dom za starije i nemoćne osobe i druga prava. Dakle, s obzirom na rastući problem, želimo imati instituciju koja se bavi ovom problematikom. To je cilj ovog zakona. Zakon se upućuje u dva čitanja, u redovnu proceduru. Ako se u ovom mandatu ne stigne to usvojiti zakon će ostati na neki način nekom novom mandatu kao prijedlog da se to treba zaista učiniti. Ja duboko u to osobno vjerujem da bi to doprinijelo boljem shvaćanju što se događa u našem društvu sa rapidnim starenjem društva i koje probleme imamo, i na neki način doprinijelo bi tome kako ih rješavati učinkovito. Evo, to je... Možemo samo, imamo pitanje vezano uz uredbe koje je Vlada jučer predstavila oko novih koeficijenata za zaposlenike u državnim javnim službama. Što bi kao koalicijski partner mislite o tome, hoće li to donijeti pozitivan pomak? I s druge strane, što kažete na oporbene tvrdnje da će to sporiti zapravo razvoj među zaposlenicima i da bi moglo sve skupa dovesti do novog balašpajka? Pa gledajte, ja mislim da ovo što je učinjeno, ja sam pogledao sve te koeficijente, pogledao sam i ono što je avansirano prošle godine i ovo koliko će u finalu u apsolutnim iznosima koji koeficijent donijeti, ja mislim da je to sjajan potez, odnosno veliki iskorak Vlade, i da napreže proračun gotovo do granica pucanja, što mnogi u Hrvatskoj ne razumiju ili ne žele razumjeti, a ne razumiju možda zato jer je ovo ipak jednostrani čin Vlade. Uredba je jednostrani čin Vlade i Vladina odluka da poveća koeficijente, odnosno osnovice i koeficijente na temelju koji povećavaju ukupan iznos plaća, na temelju čega se povećavaju plaće svih zaposlenih u javnim službama i u državnoj službi. Ja razumijem i sindikate. Nekada sam to radio, oni moraju prigovarati, da se razumijemo, ali mislim da je tu njihov najveći problem što ovo nije rezultat kolektivnog pregovaranja. Da je ovo rezultat kolektivnog pregovaranja, oni bi jako, jako vikali da je ovo sjajan rezultat. Na tome, i druga stvar postoji, ako svaki sindikat, oni su tako razjedinjeni, u smislu svak gleda svoju grupu i naravno da ne vide širu sliku i izražavaju nezadovoljstvo svoje grupe, jer svako želi u toj priči ili zadržati svoje pozicije ili povećati svoje pozicije. Mislim da isto tako izostaje komunikacija sindikata sa svojim članovima, jer mi je nelogično ako su oni, kao i mi svi, prvi put jučer ili prekjučer vidjeli koeficijente, da mogu u ime svojih članova izražavati nezadovoljstvo bez ikakvih konzultacija sa svojim članovima. Dakle, ja najiskrenije stojim iza ocjene da je ovo vrlo dobar potez Vlade Republike Hrvatske, da povećavanjem koeficijenata se povećava plaća svih zaposlenih, ali ne zaboravite, na to idu svi dodaci. Znači, osnovica puta koeficijent plus svi dodaci u nekom postotnom iznosu. Čuli smo jučer i da Vlada predlaže Ivana Turdića za novog glavnog državnog odvjetnika. Po vašem mišljenju, hoće li on prema svom habitusu do sadašnjem dobro obaviti tu funkciju? I što kažete na kritike predsjednika Republike i oporbe da mu je zapravo glavni uteg povezanost s vladajućom stranom?
A ovo je situacija u kojem biramo između nečega što predlaže vlada i ničega što nije predložila od strane oporba nikakvog svog kandidata za koji bi se ona vezala. Drugo, svi državni odvjetnici, ja sam 20 godina u politici, su imali dobre odnose sa vladom. Ne razumijem ovo vezivanje uz određene stranke, tako da ja vjerujem da biti sudac je poziv, da mora biti profesionalac. Prelaskom na drugi posao, isto tako se gospodin, odnosno najvjerojatnije će on biti izglasan, dakle ne vidi nikakve prepreke da ne bude on novi državni odvjetnik. Ja očekujem da bude profesionalac u pravom smislu i da odrađuje svoj posao kako treba, a znam sigurno da ovo što smo do sada imali baš i nije valjalo. Ta ista oporba i svi su govorili protiv ovoga što imamo da nije dovoljno dobro. Ja bih još samo za kraj obilježavamo Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta, kada gledamo globalne okolnosti na svijet u današnjim vremenima, koliko je važno naglašavati konstantno tu godinu. Dakle, holokaust kao takav se ne smije zaboraviti. Međutim, mi ne možemo biti ni imuni na ono što se u ovom trenutku na prostorima Gaze događa. Nije dovoljno samo ljudski suosjećati nad time. Naravno, mi imamo pravo na svoje politička stremljenja i svoje političke preferencije. Međutim, dakle, ljudski životi nemaju i ne smiju imati političke preferencije.